Leonardo Santos, pele zbog cijele situacije oko pandemije COVID-19 i zbog straha dolaska uopće u Europu, zadnji dana nam je javio kako ipak neće doći do daljnjega, što znači da je ili će naći negdje nekakvu opciju izvan Europe ili će ostati u samom Brazilu, ali to je najnovija vijest. A ono što isto tako drugo, da se mi već okrećemo novim rješenjima i da ćemo u narednim danima predstaviti jedno novo pojačanje koje dolazi u skver.